Pozdrav dobri ljudi, rekao sam vam u prošlom videu da ćemo da vidimo koliko je ova sadnica, drugi red, treća od ograde, koliko će napreduje za nedjelju dana. Evo je za nedjelju dana i evo ga ovdje spavajući i još par nekih pupoljaka koje ćemo skinemo. Uglavnom za nedjelju dana to je napredak. U svu dobru negu i zalivanje. Nije loše.